Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Stanje svijesti današnjeg čovječanstva nalazi se u procjepu između svjesnosti i nesvjesnosti. More informacija koje stvara sliku haosa ukazuje da preovladava nesvjesnost, jer je sve prožeto lažima, iluzijama, glasinama i neznanjem. Međutim, težnja za prosvjetljenjem i oslobađanjem ponovo se budi u ljudima. Primjećuje se da je upravo sada došlo vrijeme promjene i istine, vrijeme povratka sebi, vrijeme povratka u prirodni red. Čovječanstvo je na pragu duhovne evolucije i sve više ljudi počinje da se oslobađa pakla nesvjesnog života. Udaljavanjem od prirode čovjek je prestao slijediti svoje unutrašnje biće i tokom dugog vremenskog perioda izgubio je značajna znanja. Samim time je postao žrtva nepoznavanja samoga sebe, podložna različitim manipulacijama od strane vladajuće elite. Zato danas veliki dio ljudi nije ni svjestan da je izmanipulisan i obmanut i da živi u iluziji da su ljudi slobodno umna i slobodna bića. Razmjere manipulacije nisu toliko ni važne koliko je važno da shvatimo na koji način smo izmanipulisani i u koju svrhu. Iz tog razloga je važno koje ćemo informacije koristiti u toku osvješćivanja, to jest da li one nude stvarno znanje ili ne. Informacije koje ukazuju na manipulaciju, a ne uče nas kako da se odupremo manipulaciji, koje pozivaju na bunt, anarhiju, revoluciju i kolotečinu nasilja, ne mogu se nazvati znanjem. Nažalost, većina ljudi takve informacije uzima zdravo za gotovo, te iz jednog upada u drugi program manipulacije, istovremeno vjerujući da su na putu spoznaje. Put spoznaje nije razotkrivanje i tumačenje zavjera, kritikovanje elite, prepoznavanje skrivenih poruka, stalno upiranje prstom i optuživanje tajnih društava. To je zamka u koju ne smijemo upasti, jer tamo gdje se stvarna istina poriče ili izvrće, nastaje sukob. Preovladavaju negativni stavovi, osjećaj nemoći i nepravde, strepnja i strah, oslobađa se negativna energija. Oslobođena negativna energija je upravo ono što vladajuća elita priželjkuje, jer stvara destruktivne i haotične sile na kojima i počiva njena moć. Sve to je jedna vješto prikrivena manipulacija na koju računaju samozvani gospodari planete. Ne smijemo dozvoliti da na putu spoznaje postanemo njen sastavni dio i da je hranimo. Ako znamo više, vidjet ćemo više, nećemo zatvarati oči pred onima što znamo i bit ćemo usmjereni samo na znanje koje oslobađa. Put spoznaje je put izgradnje svijesti i taj put nije lagan jer se pred nama otvara široko polje mogućnosti. Samo se trebamo opredijeliti i odabrati ono što će dovesti do pomaka u našoj svijesti. Na tom putu jedino što treba da izaberemo jeste znanje koje nam isključivo otkriva istinu i daje slobodu izbora, svijesti i prosuđivanja. Samo sa takvim znanjem možemo početi mijenjati i izgrađivati svoju svijest. Put svjesnosti nije isprana fraza, to je način života i način življenja sa vrlo jasnim djelovanjem na razini vlastite svijesti. Lako se događaju zavjere i postoje zle namjere, istovremeno se događa i život u svojoj istinskoj ljepoti.
Ovaj svijet je pun tajni koje nas uzbuđuju i tajni koji govore o drugim dimenzijama, a najveća od njih je sam život. Mi moramo živjeti i voditi ispunjen život u harmoniji sa kosmosom, u harmoniji sa svim što nas okružuje i sa samim sobom. To je put spoznaje, to je način izgradnje svijesti i put svjesnosti. Svijest je ono što oblikuje naša iskustva na ovome svijetu. Ona je prisutna u svakom živom biću, u svemu. Svjesnost je znak postojanosti i prisutnosti, jer bez svijesti nema stvaranja, a bez stvaranja nema postojanja. To najbolje vidimo u prirodi, koja je riznica svijesti koja se slobodno ispoljava. Slobodna svijest je čovjekovo prirodno stanje i njegova suštinska vrijednost. Kada se posvetimo sebi i pogledamo dubine svoje svijesti, sve umne pretpostavke prestaju i počinjemo osjećati zakone po kojima živi ljudska duša i cijeli svijet. Iako nam um otkriva haos na prvi pogled, pogledom unutra sebe uočavamo harmoniju i smisao postojanja. Kada to spoznamo i shvatimo, mi smo probudili našu svijest i susreli se sa njom. Svijest je sve i ona svakodnevno ispoljava ishode neviđene ljepote koje moramo pronaći. Sve ovisi o nama i našoj svijesti. Mi smo nosioci svake promjene. Život nije lagan, ali ne mora biti komplikovan, jer jednostavnost života ovisi od nas. Ne trošimo vlastitu energiju na nepotrebne i frustrirajuće stvari, na koje ne možemo uticati niti promijeniti. Ukoliko nam je preko glave ovog stanja u kome se nalazi svijet, budimo svjesni da pred nama postoji mogućnost izbora. Mogućnost izbora koji prozilazi iz svijesti daje nam moć da sami njegujemo vlastito življenje i živimo svjesno. Izbor nastupa onoga trenutka kada prestanemo da se poistovjećujemo sa umom i njegovim programiranim obrascima, onoga trenutka kada postanemo prisutni. To je suština svjesnosti i početak poretka oslobođene svijesti. Poredak oslobođene svijesti izgrađujemo mi sami. Sve počinje od pojedinaca, od nas, i mi imamo tu moć da mijenjajući sebe i svoju svijest mijenjamo okolinu i svijest okoline. Time svoju svijest odvajamo od uobičajene matrice i oslobađamo je. Oslobođena svijest djeluje na naše življenje. Mi postajemo svjesni svoje prirode i svoje duhovne snage. Mi počinjemo primjenjivati tu duhovnu snagu. Ona nas usmjerava da oko sebe stvaramo polje promjena. Osobe sa oslobođenom svijesti postaju iskre promjena. One se privlače, koriste i nadopunjavaju svoje spoznaje. Ovaka pojedinačna iskustva stvaraju kolektivna iskustva koja neminovno utječu na cijelo čovječanstvo. Šireći oko sebe pozitivne vibracije, čineći djela koja proizlaze iz svijesti i oslobađaju duhovnu energiju, osobe sa oslobođenom svijesti postaju pokretači promjena. Duhovna energija oslobođena kroz ove procese integrira se u kolektivnu svijest čovječanstva mijenjajući njene obrasce. Oslobođena svijest djeluje suprotno netrpljivom ljudskom ponašanju i poput bljeskova stvara novu svijest. Stoga svuda oko nas postoje tačke iz koje izbija svijest, koja izgrađuje jednu novu globalnu svjesnost sa kojom čovječanstvo uplovljava u doba svjetlosti, mira i harmonije. Samo ih trebamo pronaći, oslušnuti i živjeti u skladu sa njima. To je put koji izgrađuje poredak oslobođene svijesti.
koji je već naša sadašnjost i polako postaje naša budućnost. Osvijesti se, sova te gleda. Puno vam hvala na gledanju i čao do idućeg videa.